Jedna od najpoznatijih marina u Hrvatskoj organizira najveću ekskluzivnu poslovnu regatu u Hrvatskoj. Frapa Business Scoop zapravo je prilika za avanturistički team building i zapravo je najveća poslovna regata u Hrvatskoj koja okuplja vodeće hrvatske i inozemne poduzetnike i kompanije. Obzirom kako je i ove godine odaziv na Frapa Business Scoop bio odličan, ovaj vid poslovnog povezivanja sve je popularniji i zanimljiviji tvrtkama i pojedincima. Tako su se i ove godine okupile posade, željne borbe s vjetrom i morem, ali i međusobnog druženja i upoznavanja. Glavni cilj regate je na drugačiji i kreativan način omogućiti međusobno povezivanje i umrežavanje uspješnih tvrtki i poduzetnika iz Hrvatske i svijeta. Ako se u takvim neformalnim druženjima još sklopi kakav dobar posao, onda je regata ispunila svoj cilj. Ovakve regate izvrsna su prilika za korporativno druženje, interni team building, ali i zabavu. Možete li zamisliti bolji način zbližavanja članova tima i izgradnju međusobnog povjerenja od provođenja vremena na brodu dok vjetar šiba u jedra, a more se razbija o provu u utrci za što bolju poziciju. U takvim situacijama suradnja i angažman cijelog tima neophodan je za postizanje što boljeg rezultata. Adrenalina i zabave sigurno nije nedostajalo, a dobra atmosfera prebacila se s mora na kopno u cjelovečernje druženje uz dobru hranu i glazbu. I ono što je možda najvažnije sa doživjeti jednu ovakvu avanturu, poznavanje jedrenja nije preduvjet, tako da su brojni sudionici po prvi put doživjeli iskustvo jedrenja, a mnogi su ga ovom prilikom toliko zavoljeli da će postati dio njihovih stalnih aktivnosti.